Što Kristin muči? Prošlost, to je jasno. Prošlost zato je li bila debela? Zato je li odrasla na farmi? You was fat, right? To je definitivno problem. Čim je ova tu rekla, ona, yes. Onda diskriminacija na poslu od muških, status, hoće li se prilagoditi obitelji i tako dalje. PTSP, to jest da ona bila žrtva nasilja i da žrtve nasilja vrati se nazad problem. I još jedna stvar, Freud, kako se odrasta i kako se ima život do tada, to će definira kako ćeš odrasli život voditi i kako će ti se postavljati. Ali zašto je Kristin zaslužila da bude u paklu? Odvuci me u pakao. Ne odvuci nju u pakao. Ne, ja ću te odvući u pakao. Ja želim u pakao. Zašto? Zato je li cijeli to društveni kontekst koji nju tlači izaziva psihotične epizode. I ta žena prolazi pakao već sada. I odgovor na to je bilo na soundtrack coveru. Znači, ovo nisu ruke demona, ovo su ljudske ruke koje nju povlače